Dragi vjernici, evo čuli smo Božju riječ i rekao bi kao ljudi smo blagoslovljeni jer živimo već današnji dan. Što to znači? Dakle, Bog nam je dao mogućnost da živimo i ovaj dan. A u svakom danu kao ljudi, kao kršćani, što imamo mogućnost? Dakle, imamo mogućnost otvoriti svoje srce poticajima neba. Dakle, Božja riječ je sami Bog koji nam govori. A kad Bog govori, onda moramo imati otvorene uši i srce i duh otvoren tako da u istinu Bog progovori i da se stvori jeka u nama. Dakle, danas imamo i poticaj, kao što smo malo prije na početku ove svete mise kazali, i sveca koji je živio po toj Božjoj riječi. Vidite, današnja Božja riječ traži našu, možemo slobodno kazati, velikodušnost prema svima. Poglavito prema onima malenima s ruba, prema onima koji nam ne mogu ni na koji način nikako uzvratiti, vjerojatno nikada u životu neće moći. Dakle, vidite, sve što mi imamo, što smo na neki način dobili, darove, stekli, ma sve nam je to na neki način dar neba. Ko je od nas zaslužan što je zdrav, što može raditi, privređivati? Ma nitko. Bog ti je dao zdravlje da možeš raditi, privređivati, pa da možeš nešto isteći, ali isto tako da možeš i dijeliti s drugima. Dakle, rekli smo malo prije, crkva se spominje jednog, možemo slobodno kazati, heroja, osobe koja je živjela tako. Osobe 16. stoljeća, svetog Karla Boromejskog. Dakle, cijelog sebe dao je ljudima. Ne jedan razlomak, 20, 30, 70, 80, nego 100% darovao je ljudima. I to ne bilo kakvim ljudima, o onim ljudima o kojem govori Evanđelje malo prije što smo ga pročitali. Siromasima, osakaćenima, slijepima, dakle hromima, onim kategorijama koje nitko praktično ne gleda, koji su uvijek na rubu, na margini i počesto okrećemo glave od njih. Dakle, ove kategorije ljudi, što su bile Karlu? Bile su mu prigoda, bile su mu šansa. Jer nekad kad dobiješ takve ljude u svoju sredinu, nemoj smatrati da je to neko prokletstvo. Možda bi radije bio sa nekim bogatašima i poznatima, ma šta će ti to? Bog ti ponekad šalje nekoga kao prigodu, kao šansu, dakle, da pokažeš koliko si čovjek, koliko si se spreman žrtovati istinski, dakle, za druge. Dakle, Karlo Boromejski sve što je imao podijelio je s drugima. A nije mogao drugačije. Kad čovjek pronađe Boga, dakle, kad čovjek počne živjeti Kristovim načelima, pa ne može on drugačije živjeti nego onako kako Krist od njega traži. Vidite, u ovoj našoj stvarnosti to je uistinu teško živjeti. A zar je u Karlovo bilo lako, u 16. stoljeću? Kad bi analizirali, dakle, okolnosti u kojima je živio, 100 puta su bile gore na svakoj mogućoj razini nego što su danas. Dakle, što je Karlo činio? Bio je oduševljen Bogom i njegovom riječju i samo je slijedio tu riječ i njegove naputke. U ovoj našoj stvarnosti, dragi vjernici, evo u 21. kako se to voli kazati, modernem smo vremenu materijalizma. Svijet je materijalan. Ova Božja riječ teško da prodire, teško da pronalazi srca tek kod rijetki. Vidite, ovdje vrijedi drugačija logika. Ja tebi, ti meni. To je ta logika. Kod Karla to nije bilo. Vidite, ljudi se danas žele ekonomski uistinu zbrinuti. I sad u tom zbrinjavanju on nema kad razmišljati na tamo nekog čovjeka
pored jeli kojemu treba povremeno odnijeti komad kruha i da može preživjeti. Pričao mi jednom jedan moj kolega svećenik koji je imao jedan projekat za Afriku. Čovjek otvorenog srca smatra da može pomoći ljudima dolje i ozbiljno je prionuo tom projektu. I priča mi jednom, kaže, sretnem jednog svog poznanika, veoma bogatog poznanika, koji me je pozvao na kavu. Odazvao sam se na kavu i između ostalog spomenuo sam kako imam taj neki projekat dolje u Africi, sve sam mu potanko objasnio. Kaže, jako me je pohvalio. Ali kaže, ni jedan eurić mi nije dao za moj projekat, za moje djelovanje. Ali kaže, tjedan dana nakon toga vidim ga u jednom novom automobilu. I taj automobil koji je prije toga vozio, kaže, koštao je 30-40 tisuća eura, a sada duplo. Dakle, kod takve kategorije ljudi, oni imaju kalkulator. Međutim, taj kalkulator, vjerujte, nema on radnje dijeljenja, samo sabiranja. I onda je problem, kad ti ljudi nemaju određeni broj miliona, oni se trude kako bi namakli na razne moguće načine. Ma čovječe, ako ti je Bog dao mogućnost da uistinu možeš i sam dobro živjeti, ali isto tako i drugom, dakle, pomoći, Bog te stavlja na vagu, stavlja te na tezulju, On te kuša da vidi kako ti je srce prema onima koji nemaju. Dakle, svjedoci smo, dragi vjernici, u našoj stvarnosti kako ljudi preko noći postaju nenormalno bogati. Ne znamo odakle. I vidite što se događa kod mnogih takvih. Takvo jedno bogatstvo, obično koje nisu na pošten način, dakle, stekli, čini obijesnima. Njihova srca postaju prazna, neosjetljiva za drugima. Dakle, i onda što se događa sa takvim ljudima? U tu jadnu svoju praznu dušu ili šuplju, nazovimo je kako god hoćete, onda otvaraju nove firme, nove kuće, nove vikendice, auta ili što sve ne. Dakle, ne možeš tim sadržajima ispuniti prazninu. Ona je još više. Ali ovdje je još jedan problem, dragi vjernici, što takvi primjeri postaju uzori mladima. Dakle, mladi bi isto tako željeli isprazno živjeti. Nažalost, dakle, ovi sustavi državni u kojima mi živimo pogoduju takvima. Omogućuju im, dakle, da mogu tako živjeti na zemlji. A vidite, ovaj naš život ovdje na zemlji trebao bi biti jedna proslava Boga. Baš kao što smo malo prije čuli, trebao bi biti jedan banket Božji. Vidite, mi smo danas pročitali prije Evanđelja još nešto. Pročitali smo Pavlovu poslanicu Filipnjanima. Jako je zanimljiva. Ova mlada dama je izvanredno to pročitala i hvala joj na tome. Tako je to predivna poslanica Filipnjanima. Dakle, Pavao traži od njih što traži. Traži da žive po duhu. Da ne bude među njima različitosti. Da ne bude ničega onoga što ih razjedinjuje. On hoće da budu ista ljubav, ista misao, nesebičnost, rekao bi, i to je teško ostvariti. I što time Pavao? On nas praktično uvodi u Evanđelje. Dakle, uvodi nas da pazimo na druge i njegove potrebe. Ulazimo, rekao bi mi, u svijet koji je takav kakav jest, ili smo dobro ušli. Ušli smo u svijet gdje se danas vrednuje samo ono koliko imaš. Dakle, to je taj, nazovimo ga, konzumni svijet. Gdje je važno zadovoljiti
samo svoje potrebe, a počesto i umjetne koje stvaramo za sebe. I sad se onda pitamo, dragi vjernici, pa dobro, u ovoj našoj stvarnosti, gdje su ti dobri ljudi? Zašto ti dobri ljudi na svim sferama, političkim, inim, drugim, zašto dopuštaju da danas toliko ljudi ili djece umiru od gladi? A mnogi predvodnici naroda imaju toliko bogatstva koje se ne može zaraditi da imaju, rekao bi, stotinu života. I pitam se, dragi vjernici, gdje su ti vladari naroda koji radnicima koji rade 40 i više godina daju neku mirovinu, koja je socijalna pomoć? Samo da ne umru od gladi. I zato imamo i koji traže kontejnere i što sve ne boce da prodaju da bi mogli priskrbiti još što god. A ovi bogataši, ovi se svake godine, dakle, skupljaju kako bi manipulirali s tim jadnim narodom malim. Vjerujem da ste čuli taj skup tih velikana u Davosu koji se događa. A naši državnici su, čast im je da odu tamo da se fotografiraju ili da se rukuju s takvima. A oni planiraju pljačku malog čovjeka, rafiniranu, fino, potfinjački. Dakle, ili da ga stvori ovisnim o svojim bankama, jasno, koje su prije stvorili. A vidite, Bog im je omogućio da žive dobro, tim vladarima, da žive ugodno. On je čak od njih stvorio i moguće instrumente gdje će moći pomoći drugima. Međutim, ne. Oni su postali ljudi bez srca, bez duše, bez empatije. A onda u isto vrijeme dogodi se to, takvi priređuju božićne, uskrsne domjenke na koje pozivaju slične sebi, da neće pozvati svog jadnog radnika dolje. E sad se ja pitam, dragi vjernici, kojem Bogu se oni klanjaju, u ime kojeg Boga oni bankete i domjenke priređuju? Je li to Bog Isusa Krista ili je to neki Bog kojemu se oni klanjaju, a rekao bi napravili su ga od neke skupe kovine? Vjerujem da ne treba davati odgovor, već nam je poznat. Dragi vjernici, današnja misna čitanja, a ona su temeljna za svaku Euharistiju, rekao bi, pozivaju nas na jedinstvo. A saveznik jedinstva može biti jedino poniznost. Što bi to ona značila? Pa imamo mi razni tumačenja. Ja ću dati jedno. Dakle, poniznost započinje onog trenutka da ja uistinu pravilno procijenim sebe. Procijenim sebe kao stvorenje, dakle, koji su ovisni o stvoritelju. Početna točka. Vidite, u ovom poganskom svijetu poniznost danas, kad je spomeneš, obično smatra se, ma pusti, to je slabost. A vidite, u Božjim očima, to je vrlina, to je krepost. Dakle, u poniznosti, ja nikad nisam iznad drugog. Ja drugog uvijek smatram boljim od sebe. I ne samo to, nego pazim na njegove interese, a ne da bi ga na bilo koji način iskoristio. Dragi vjernici, mi živimo u svijetu, u stvarnosti, gdje imamo toliko crkava, toliko bogomolja i, rekao bi, toliko tiskani Biblija. Na osnovu toga mogli bi zaključiti, pa dobro, ljudi bi trebali shvatiti Kristovu pouku, poruku, kako god hoćete. Nažalost, nije tako. Dakle, mi živimo u svijetu
gdje je sve više sebičnih ljudi, ali isto tako i sve više oni kojima treba pomoći. I vidite, ovdje ako ćemo duhovno gledati, pate i jedni i drugi. Siromasi pate zato što im bogataši nisu pružili komad kruha i ono što im je potrebno za život. A rekao i bogataši pate zbog toga što propuštaju toliko duhovnih plodova kojim bi im se Bog udjelio samo da su malo bili osjetljivi za potrebe drugih, da su bili darežljivi. Ali vidite, ima i onih koji će nešto dati siromasima, ajde. Obično Božić, Uskrsi neki blagdan. Obično se to daje kako bi se rasteretila neka osobna savjest. Ali oni to kad čine, oni to čine bez ikakva osjećaja, bez susreta, bez empatije. I to oni to čine iz daljine, obično uz pratnju kamera. Jer takvi se ne uključuju u živote drugih, ne, ni slučajno. I vidite, molimo i za takve. Takvima je uistinu potreban Kristov dodir kako bi ih izliječio od sebičnosti. Dragi vjernici, slušali smo malo prije onu Kristovu, možemo je slobodno kazati, pa može biti lekcija ovim farizejima za stolom. Ona bi sigurno trebala biti poticaj svakome od nas. Dakle, pozvani smo svi na tu gozbu. Zato možemo i sami biti pozivatelji na gozbu. Koga treba pozvati? Pa dakle, moramo pozvati one koji ti ne mogu uzvratiti, možeš na toliko načina. Bez obzira gdje živimo, dakle, pozvani smo pomoći onima koji stvarno su potrebni ti naše pomoći. Dakle, naša pažnja i pomoć trebaju biti diskretni, u tajnosti. To je puno bolje nego kad dobiješ neko priznanje ovdje na zemlji. Dakle, što god si dobio ovdje na zemlji, ne možeš nositi na onaj svijet. Dakle, ovim Kristovim riječima vrijednost ko treba dati? Pa ne tamo neki, nego vi i ja i svatko od nas. Dragi vjernici, danas je sigurno teško zamisliti bilo koju zajednicu gdje njeni članovi žive otprilike ovako o čemu mi pričamo i ponašaju se po evanđelju. Je li to moguće? Itekako. Ko nam to jamči? Isus Krist nam jamči kako je ovo ostvarilo. Dakle, kako je ostvarilo? Potrebno se, dragi vjernici, prepustiti vodstvu Duha Svetoga. Dakle, jedino nas taj Duh Sveti može uvesti ono što mi kažemo u logiku evanđeoskog djelovanja, dakle, gdje će drugi pored nas biti kao što je bio i Svetom Karlu prigoda i šansa, a ne takmac kojega trebamo poraziti. Zato, dragi vjernici, odvažimo se na ovu logiku evanđelja i, što je jako bitno, donosimo je u svoje zajednice. Evo, neka nam na tom putu osvješćenja Božje riječi pomogne i moćni zagovor naše nebeske majke, kraljice mira. Amen. Hvaljen Isuse Marijo.